Evo nas na Mladi Fest u Voladjeru, evo imamo čast, pa čisto bih vas zamolio evo, za jedan komentar Mladi Festa. Evo, nastao u Međugorju, doći tisuće i tisuće mladih, širi se svijetom, evo, dolazi u Hrvatskoj. Evo, kako su takva događanja važna za crkvu, evo, i u smislu da danas pronose evanđelje u ovom čudnom svijetu? Ja mislim da su mladi jako važni. I mislim da mladi na neki način ne mogu biti prevareni. Dakle, oni idu srcem, idu tamo gdje mogu ići srcem. Tako da te velike brojke u Međugorju zapravo ne čude, nego su dokaz koliko mladima treba takvih sadržaja, koliko im treba to neko utočište, ta nekakva sigurnost. Živimo u vremenima gdje je to teško naći, ali ono što evo mogu iz svog osobnog primjera reći, to definitivno možemo pronaći u crkvi, to možemo definitivno pronaći u kolektivu, kao što je evo upravo kolektiv koji radi na Mladi Festu i sami ti mladi. Meni je to uvijek prizor koji me veseli, često čujemo komentare, mladi ovakvi, mladi onakvi, evo ja sam braniteljica mladih i mislim da nam je budućnost u dobrim rukama i veseli me da eto, ti mladi crpe inspiraciju i tu nekakvu viziju svijeta upravo u crkvi. I drago mi je da na, evo, konkretno u Hrvatskoj na Mladi Festu mladi su u organizaciji, mladi kreiraju, mladi nam zapravo pokazuju što oni žele, kako oni žele da to bude i modernije, da to bude svježe, da bude kreativno, mogu se izraziti kroz sve ovo skupa, mislim da je ovo sjajno. Vama je Bog dao dar glasa i pjevanja. Evo vaše iskustvo, evo, može li radosna vijest se kroz pjesmu, kako zapravo dopire do slušatelja? Evo, možda bi karijera bila drugačija da se pjeve neke druge pjesme, ali evo, u tom smislu, može li pjesma danas pokrenuti? Pa ja prije svega mislim da je sva glazba duhovna i da nosi svoj nekakav duh. E sad, naravno da glazba koja je posvećena evanđelju, koja je posvećena Bogu i tim porukama, ona ima jednu posebnu misiju i sama sam zapravo kroz svoj put, nekako kroz pjesme doživljavala neke stvari, proživljavala, čistila, nadopunjavala. Evo, baš ću večeras pjevati jednu pjesmu, baš sam je izabrala upravo zbog toga što je ona na mene utjecala. Uvijek imam tu neku svoju pjesmu kroz koju prolazim određene svoje faze u životu. Bilo lijepe, bilo ružne. Naprimjer, pjesma od Framarina Karačića Pustinja. Znamo se zezat nas dvoje. Rekla sam mu, stvarno je vrijeme sad da napišeš nešto što će me jednako pogoditi. Nema smisla da baš svaki put ridam na tu tvoju pjesmu i da svaki put iz početka, znači ona recimo ono ne prestaje raditi sa mnom i na meni. I ja mislim da je tako svakome. Evo, imali smo sada priliku na Progledaj srcem upravo to vidjeti koliko je ljudima ta glazba bitna. I ono što je bilo interesantno, nakon samog koncerta razgovarala sam s jako puno ljudi i svako je imao svoj moment. Nije bilo onog nekog univerzalnog momenta na kojem su ljudi nešto doživjeli, nego je svatko imao svoj moment. Svaka pjesma je imala tamo neku svoju, ajmo reći, neki svoj rad koji je trebala odraditi. Svaki izvođač, odnosno na takvim koncertima, čak izvođači nisu toliko bitni, mislim da su puno bitnije pjesme. I to mi je baš bilo lijepo za čut. Nešto što je opet u konačnici potvrdilo da eto, nismo mi bitni, nego eto, bitna je ta neka poruka koju Bog šalje kroz naše talente, da li kroz glas ili kroz pisanje tih pjesama, potpuno svejedno, ali djelovalo je. Hvala.